fokus svjetske javnosti je na Njemačkoj i njenim tenkovima Leopard. Mjesecima traju pritisci da ih isporuče Ukrajini, ali i da daju zeleno svjetlo za izvoz drugim europskim državama koje su ih voljne ustupiti ukrajinskoj vojsci poput Finske i Poljske. Mi ovdje ne oklijevamo, samo smo vrlo oprezni i procjenjujemo argumente za i protiv. Ne govorimo samo o tome da se nekome nešto isporučuje. Ovo je nova mjera koju bismo odabrali i zato moramo biti pažljivi. Dužnost nam je oprezno razmotriti koje bi mogle biti posljedice za bilo koga u ovom sukobu. Ministrima obrane u Ramštajnu video vezom obratio se ukrajinski predsjednik Zelenski. Otvoreno ih požuruje u isporuci tenkova. Kaže, rusko oružje, vrijeme i odluke treba ubrzati. You can start this policy today. Primjena ove politike može početi danas. Vi imate moć napraviti Ramštajn od tenkova. Ne cjenkajte se s brojem tenkova, već pokrenite ključnu opskrbu. Njemački mediji ističu da je kancelar Scholz za isporuku Leoparda postavio jedan ključni uvjet, da i Sjedinjene Američke Države Ukrajini pošalju svoje borbene tenkove Abrams. Washington za sad to odbija. Tvrde da su njihovi Abramsi zahtjevni za održavanje, da rade na mlazno gorivo za razliku od Leoparda, koje pogoni široko dostupni dizel. Iz Moskve upozoravaju da će zapadne zemlje zažaliti ako krenu s isporukom tenkova. Stručnjaci vrlo dobro znaju sve probleme koji dolaze s ovom vrstom opskrbe. Tenkovi zahtijevaju servisiranje i popravak, a to će Ukrajini donijeti nove nevolje. Ništa se neće promijeniti u napredovanju ruskih snaga prema postizanju svojih ciljeva. Sjedinjene Američke Države odobrile su novu vojnu pomoć Ukrajini vrijednu 2,5 milijarde dolara. Američki ministar obrane u Ramštajnu najavljuje nastavak pomoći od brojnih zemalja kontaktne skupine za Ukrajinu. This isn't just about Ukraine's... Zbog toga što ovdje nije riječ samo o ukrajinskoj, nego o evropskoj i globalnoj sigurnosti. Radi se o svijetu u kakvom želimo živjeti i kakav želimo ostaviti našoj djeci i unucima. Ukrajinski vojni i politički vrh i dalje ističe da su tenkovi ključni za okončanje rata. Poljski premijer najavio je da bi Ukrajini mogli poslati tenkove Leopard, čak i ako za to ne dobiju njemačko odobrenje. Branimir Zekić, Al Jazeera.